prije svega lijepo mi je nastupiti ovdje jer je 70. jubilarni. Produkcija je uvijek na visokom nivou, ali ove godine ipak osjeti se, ovdje je drugačije. Ja sam jako zadovoljan. Mislim da smo imali odličnih 18 pjesama. Predivno mi je bio sa Dragom Diklićem, meni je stvarno bilo lijepo taj trenutak. Mi smo debitantice na ovom festivalu i nekako nam je to uopće drago da smo tu. Sve skupa ukupno, nemam zamjerke. Stvarno su se svi trudili, napravili puno toga. Atmosfera je jako dobra, jako ugodna, a tu je puno kolega koje znam već jako dugo godina, ima neko što je mladih koje tek upoznajem. Puno stvarno dobrih pjesama i meni je bilo teško uopće svrstati svoje favorite, tako da mislim da možemo svi biti ponosni što smo bili dio ove večeri. U šoku smo jer smo pobjedile, a s druge strane smo presretne jer je žiri, a i koliko vidim ekipa u dvorani prepoznala u biti tu našu ironiju i što je pjesnik htio reći.